Srdačan pozdrav cijenjeni gledatelji i dobrodošli u kuhinju Svete Hildegarde. Ne znam što pripremate za doručak svojim ukućanima, ali mene nekako na zimske mjesece uvijek podsjećaju jabuke u šlafroku. Moja mama je često ih radila i za doručak, i za večeru, i kao desert. Mi ćemo danas napraviti palačinke koje će okusom podsjećati na jabuke u šlafroku, ali neće se tako jako napiti ulja kako su se te jabuke često znale napiti. Dakle, bit će sa puno manje masnoće i bit će baš lijepi početak dana, recimo, za vaše ukućane. Evo što vam treba za palačinke s jabukama. Jaja, prašak za pecivo, jogurt, mlijeko, brašno, jabuka, maslac, cimet, smeđi šećer, grožđice, vanilija, limunova korica. Prvo ćemo istući jaja. Dva će biti dovoljna. Dodat ćemo jajima šećer. Smeđi šećer, jednu žlicu i nešto još malo preko. Dodat ćemo malo cimeta. Ne bi bilo loše i prstohvat soli da ubacimo. Kad dodamo sol, onda je sve slađe. Dodat ćemo malo vanilije. Možete i vanilin šećer ako nemate vanilije. Limunovu koricu. Da nam sve zamiriši. Sad ćemo to malo promiješati. E onda imamo jogurt ili vrhnje, što god imate od ovog nečeg punomasnog i kremastog. To će dati još dodatnu teksturu. I sad ćemo polako dodavati bijelo pirovo brašno. Naravno da to možete napraviti i sa integralnim brašnom, ako više volite. Otprilike dvije šalice ćemo staviti. Vidjet ćemo koliko će nam trebati. Ja ću početi sa malo. I tu ću umiješati malo praška za pecivo. I naizmjence ću dodavati i mlijeko. Tako da dobijemo smjesu gušću od one smjese za naše tanke palačinke. Ovo će biti više američke palačinke, one debele. Sad još brašna. Još malo mlijeka. Možete naravno dodati bademovo mlijeko, kokosovo mlijeko, koje god mlijeko volite, biljno, ne mora biti kravlje. I sad ćemo u ovu smjesu na koncu umiješati jabuke, koje sam naribala samo. Najbolje neku sočnu sortu. I dodat ćemo grožđice na kraju. Ja ih nisam ni u šta umakala. Vi ako želite, možete ih umočiti u malo ruma. Ili nečega, ali bit će u redu i ovako. Naša smjesa je gotova. Malo ćemo maslacem premazati tavu. I onda ćemo uliti malo smjese za palačinke. Pustit ćemo da se ispeče. Kad se počnu pojavljivati mjehurići na gornjoj strani, onda ćemo ih okrenuti.
Opa. Evo ga. Ovako ispečene palačinke možete preliti primjerice javorovim sirupom ili posebno izdinstati malo jabuka u cimetu i smeđem šećeru i onda dodati na same palačinke i jesti ih za doručak uz recimo čaj ili možda kao užinu ili kao desert. Ja ću ovu odozdola izvući da probam. Ta se već sigurno ohladila. Kako su nam ispale? Skoro ko mamine jabuke u šlafraku. Jako fino. Probajte i vi. Dobar vam tek.